Zahvaljujem se na dolasku, dosta vas je, to mi je jako drago. Mislim, ako mogu, ja ipak, ja mislim, sam tu 6,5 godina, ako sam išta, neću reći da vas naučio, nego što ste upoznali mene, je da svi moji odgovori su u pravilu dosta iscrpni, nerijetko dugački, nekad i predugački i sveobuhvatni. Pa ako mi dozvolite, upravo na ovaj nekakav sveobuhvatan način, da podijelim s vama i sa hrvatskom javnošću razloge i sve ono što je zapravo vezano uz moju odluku koju sam donio prije nekog vremena. Naravno, ovo su odluke koje nije baš tako niti lako donijeti, laka srca donijeti. Ne donose se preko noći, duboko i detaljno promišljajući o svemu tome skupu. Prije 6,5 godina preuzeo sam i prisegnuo u Hrvatskom saboru na ovu časnu funkciju ministra financija. To je u biti druga najvažnija uloga ili funkcija koju sam u životu preuzeo, odmah nakon uloge oca. I kao i svim poslovima koje sam do tada radio, ja sam zapravo jako, odmah na samom početku, kako to volimo reći, prionio poslu i naravno i časno i savjesno i odgovorno sve ovo vrijeme nastojao obavljati svoju dužnost. Individualno, osobno, sa svojim timom u Ministarstvu financija, a onda naravno i sa cijelom vladom, definirali zajednički određene prioritete, određene smjerove, ciljeve, iako ću tu, ajde, otkloniti odmah onu semantičku i suštinsku razlikovnost. Ja isto smatram da je cilj svih ekonomskih politika jedan jedini, a to je bolji život i standard, viši zaposlenost i tako dalje u Republici Hrvatskoj, a da su sve ove ostale stvari u funkciji tog jednog glavnog, ultimativnog, kao takvog cilja. Danas, kad gledamo iz današnje perspektive, neke od tih naših postignuća se čine, ja bih rekao, onako zdravo za gotovo, da ih tako možemo uzeti, da su došli na lak način, nije baš tako, dakle, dobro znamo i mislim da to sve skupa je jasno da je iziskivalo jako puno napora, puno odricanja, puno rada, ali puno sreće u konačnici. Da smo sad opet na razini nekih obećanja, pa ćemo, ne znam, po putu vidjeti što se ili kako se može napraviti. Proračun je tu sigurno dao veliki, veliki, ja bih rekao, doprinos i cijela fiskalna politika. Iz tog vremena istaknut ću i nekoliko stvari koje sam stvarno, pa ja bih rekao, zabilježio osobno i ostat će sa mnom cijeli život, a to su odluke koje nisu bile baš tako lagane. Jedna od odluka je bila odbijanje zaduživanja na međunarodnom tržištu. Svjestan činjenice ne samo tog trenutka, nego onoga što nam slijedi nakon toga. Tada su bili u planu neki veliki projekti, velike stvari vlade. Kolega Butković je najavio da bi išao u poslovno i financijsko restrukturiranje autocesta i cesta. Sjetimo se i ono i prije, to je bilo ideje o nekim prodajama i slično. Mi smo kao vlada se odlučili za taj smjer. Ja sam gledao tu transakciju tada u tom trenutku upravo iz perspektive, da ne kažem šahovskim rječnikom, sljedeća 2 ili 3 poteza. To nije bilo lako donijeti. Isto kao i poreznu reformu. Tu ću vam odmah reći, dakle, na domaćem planu, razgovor sa predsjednikom Plenkovićem je bio izuzetno od prvog dana, ne samo konstruktivan, nego u potpunosti puna podrška svemu onome što sam predložio tada, odnosno što smo predlagali u konačnici, sve te inicijative su postale inicijative vlade kao takve. I bez njegove, naravno, podrške i svojevrsnog, ja bih rekao, i kišobrana, taj prvi korak koji je zapravo na neki način i obilježio početak mandata ove vlade je zapravo na jedan stvarno kvalitetan način zaživio. Ja pamtim i ona vremena, iz tih vremena pamtim i one trenutke kad sam išao prezentirati MMF-u i rating agencijama da zemlja koja ima do tada rastući, rapidno rastući javni dug, jednu od prvih mjera u konsolidaciji javnih financija i smanjivanju udjela javnog duga u BDP-u predlaže smanjivanje poreza. Do tada je u pravilu bila nekakva praksa povećanja poreza, međutim mislim da smo ih uspjeli uvjeriti, sve skupa nas, da to bio dobar potez i taj smo potez na neki način nastavili tijekom cijelog mandata. Potres i energetska kriza i inflatorna kretanja, međutim ono što hoću reći da sva ta manje lijepa gospodarska i ina događanja nisu nas odvratila od onih
na početku spomenutih prioriteta, smjerova i ciljeva, a jedan od tih je zapravo bio i je dublja integracija naša u europske tijekove, a to je ulazak u eurozonu. I ono čemu smo svjedočili proteklih tjedana, a ja bi trebao imati tu čast i privilegiju biti i u ponedjeljak i utorak na vijeću ministara financija, gdje bi trebala biti donešena formalna odluka o formalnom članstvu Republike Hrvatske u eurozoni sa 1.1.2023. godine, i ono što sam rekao prije nekoliko dana ili tjedana, točka na i.